Rekao bi da ne znam, ali evo nek Mirko posvjedoči, rijetko koju manifestaciju naše Kude iz Piskavice da propustim. Zavolio sam te ljude, zavolio sam njihove aktivnosti i akcije. Možda čak i pomalo posao subjektivan, pa sve što oni rade mi je nekako drago i već unaprijed znam da će to biti uspješno. Zašto? Zato što mi je tako negdje iskustvo. Sve što smo radili sa Kulturno-umjetničkim društvom Piskavica je bilo čestito, bilo je domaćinski, radi se o rukovodstvu tog kulturno-umjetničkog društva koji su jednako jedni najveći mogući profesionalci ili ti ljudi koji svoj život posvetili da budu pregaoci u ovoj oblasti kulture, običaja, života na selu. Ja bih se nadovezio ovo što je rekao dragi Mirko, da je upravo ideja da sela imaju svoj trg. Evo vidite, ovo je zaista jedan trg. Ovo kada vidite djeluje kao trg jedne lijepe opštine u Republici Srpskoj, a ovo je naše predivno selo. Tako da Piskavica je i najveća teritorijalno mjesna zajednica i ima tu vrstu kapaciteta. A Kulturno-umjetničko društvo Piskavica je sve najljepše boje i najljepšim bojama obojio ovo predivno mjesto. I važno je da okupljamo mlade ljude. Ovdje nam dolaze ljudi iz cijelog svijeta, generalno za mnoge manifestacije, pogotovo Kozara etno festival, ali drago ovdje vidim da dolaze i mladi ljudi iz drugih dijelova Banja Luke, nama dragog i Prijedora, ali i Slovenije. Drago mi je da mladi ljudi tkamo i vezemo ono što je naša kultura i tradicija. Lijepo je to vidjeti. Ono što dijete nauči od malih nogu, to je ono što mu ostane u srcu za cijeli život. Tako da za nas su dragocjena kulturno-umjetnička društva. Grad Banja Luka je za svega par hiljada prije to podržavao ovakav događaj. Sad smo to malo sve osnažili da to bude još malo bolje, aktivnije i podršku prema Kulturno-umjetničkom društvu Piskavica. I ovdje smo dodatni nekih radova i unutra što smo radili, što imamo, što planiramo. Evo ovaj trg malo još uređeniji, sređeniji. Ofarbali smo i sredili da nam ova ljetna pozornica posluži sada za manifestaciju koja već traju pripreme. Tako da evo, raduje me da sam ovdje i da nakon jednog važnog danas događaja obilaska radova na centralnom spomen obilježju, puno mi je srce. Mogu i ovdje da dođem još da vidimo i mlade ljude i da ih učimo kulturi, tradiciji, našoj istoriji. Hvala.